velika ulaganja biofarmaceutske tvrtke u proizvodni pogon u Brdovcu. Uređeni pristupni put do izvora Stalnjak u Pušći. Krenuo glazbeni tečaj Ljetna škola tambure u Zaprešiću. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti Televizije Zapad. Na području Brdovca odvijaju se velika ulaganja u Brdovečkoj gospodarskoj zoni. Tako je jedan od najvećih gospodarskih aktera na području općine krenuo u novo ulaganje u izgradnju novog pogona u iznosu od oko 100 milijuna eura. Niti u jednoj lokalnoj samoupravi nema razvoja iste bez snažnog gospodarstva. Tako je u Brdovcu, u kojem je jedan od najvećih gospodarskih aktera odlučio se u daljnje ulaganje u novi pogon na području općine. Pliva, Pfizer imaju, u prošlosti su imali, Pliva imala investiciju preko 100 milijuna eura. Evo sad Pfizer radi novi pogon s više od 100 milijuna eura. Planovi su i razgovarali smo o tome da im izađemo u susjed, da idu i dalje razvijati to područje i treba živjeti sa tim susjedima, sa našim gospodarstvom, prije svega tim najvećim subjektima, ne zanemarujući one male. Mi smo u stalno i u kontaktu i u jako dobrim odnosima sa Plivom, sa Pfizerom, jasno i Kvasac je tu na toj lokaciji, da im pomognemo i da zađemo susjed da oni rade su investicije. Mislim da rade to u skladu sa nekim najvišim standardima zaštite okoliša, voda, tlo, buka, sve to treba biti pod kontrolom, odnosno biti najviši raspoloživo tehnologija zaštite voda, tlo i zraka. A razvijati se moraju. To nije na uštrb niti prirode, ni stanovništva, ni nikoga. Mislim da u tom suživotu oni napreduju, a mi smo zadovoljni, jednostavno i prihodi i zapošljavanja su tu. I u budućnosti vjerujem da će ovaj prostor donijeti puno dobroga, nove investicije, nova radna mjesta. Sukladno tome, općina ulaže u razvoj infrastrukture kako bi izašla u susret, odnosno podržala takva nova ulaganja. Tako se rekonstruira južni ulaz u blizini izgradnje navedenog pogona, no on je zazvao i brigu stanovnika. To je samo jedan sat alternativni pravac, manji više za pješaka i osobne automobile, dok je gradnja. Pa neće on imati 3-4 ulaza u svoj pogon ili onda ne bi mogli kontrolirati. To tako, evo, ljudi su malo zabrinuti i trebaju uvijek reagirati, trebaju pitati, evo moj odgovor je ne moraju biti zabrinuti, neće to biti novi ulaz, pogotovo ne kamionski, jer kako bi mogli kamioni prolaziti kroz onu usku ulicu koja je na početku drenja. Evo, zabrinutost ok, oprez ok, ali nemojmo raditi nepotrebnu paniku, jer velim, evo, mi smo u stalnom kontaktu i sa Plivom i sa Pfizerom, ništa neće napraviti protiv interesa i lokalnog stanovništva, mještana. Kako bi se poboljšao pristup novoj gospodarskoj zoni, općina je istupila u kontakt sa predstavnicima vlade. Da ne bi bilo nesporazum, jasno da ne direktno sa hrvatskom vladom, nego preko jasno državnog tajnika i ljudi koji rade, nije to bila tema, jasno, niti sam bio u hrvatskoj vladi da ne bi doveli gledaoce u zabludu, ali smo u kontaktu i sa Hrvatskim cestama i svima onima koji rade vezano uz vladu. Ovaj naš prostor, pogotovo Plive, gospodarske zone Plive, Pfizera i Kvasca, već ima preko 1000 zaposlenih. Sa tendencijom da će to rasti, da će se razvijati taj prostor, imamo gospodarsku novu zonu koju smo otvorili nasuprot Plive, koju će vjerojatno ćemo početi puniti već i ove godine i druge godine sa nekim novim investitorima. I to je jedan značajni privredni subjekt, ne samo, mislim, jasno da je najvažniji u Brdovcu, ali šire. Pa ne postoji puno investicije, ako uopće postoji investicije u Hrvatskoj, preko 100 milijuna eura u proizvodnju. Radimo trgovine, hotele, sve da skupa, ali ovo je u proizvodnju. I jednako tako, kao što se širi ta gospodarska zona ovdje, treba i širiti i infrastrukturu. Jer bez cesta, pristupnih cesta, nema razvoja toga. I treba omogućiti tim privrednim subjektima normalnu komunikaciju. I tu smo u razgovoru sa predstavnicima vlade i Hrvatskih cesta da taj brza cesta od Zaprešića nastavi dalje do Šibica, pa onda do Brdovca, pa do Savskog Marofa u konačnici, unutar nekakvog realnog roka, ja bih sad rekao 5-6 godina, da li će to biti prije ili kasnije, teško mi reći, ali okvirno. I od Savskog Marofa cesta koja ide preko na Bobovicu, u Samobor, preko mosta. To su sve planovi koji bi trebali realizirati u narednom periodu, teško mi reći stvarno u kojem,
ali je vrlo, vrlo važno ne za općinu Brdovec, nego za općenito za razvoj gospodarstva i prometne infrastrukture Hrvatske. Načelnik na kraju istaknuo kako ima sastanak s predstavnicima Hrvatskih cesta i projektanata vezano za projekt kako bi provjerili njegove eventualne nedostatke, jer bez dobre prometne infrastrukture nema daljnjeg razvoja gospodarstva. Posjetite li Stalnjak, prije svega ćete vidjeti da je nakon niza godina po možda prvi put uređen pristup tom izvoru prirodne vode. A kako se glas o kvaliteti vode iz izvora proširio sve do Kine, on bi mogao postati i pravi pušćanski brend. Gospođa Mirjana godinama dolazi na izvor Stalnjak. Uvijek je, kaže, i susjedima i svojemu mužu govorila da bi sami mogli napraviti nešto po pitanju velikih rupa koje su se donedavno nalazile na pristupu ovom izvoru. A bude, kak mi jesmo. A na kraju sam doznala, jel da, da su nam Kinezi, a ja sam jako puno Kineza upoznala jer sam jako puno odlazila u Ameriku, Kaliforniju, izbližila se i s Kinezima i Japancima, svaka im čast. Pokazali su nam da nama u Hrvatskoj da moramo svoje čuvati, moramo svoje voljeti i svoje plasirati. Voda je fantastična. Tu nemam uopće govora. Ja kuham juhu, ja kuham kavu, sve. I nije mi uopće problem. Načelnik Pušće u Zagrebu je sreo upravo kineske poduzetnike. Nakon što su se upoznali i kad im je rekao iz koje općine dolazi, shvatio je da oni za Pušću znaju, jer baš na Stalnjak dolaze po vodu da bi od nje kuhali čajeve. Fenomenalno, iz Pušća, jel da? To je jedna reklama velika za Pušću, a još bi neka htjela dodati, i gradonačelniku svima, premalo mi se dajemo u javnost naše od Banske dvore, naše Bana, premalo koristimo. To je moje mišljenje. I tamo bi isto mogla biti, šta znam, voda, jel tako, prezentirate, evo, ajde, ko dođe tamo u Banske dvore, probajte vodu, ko ne zna za taj izvor, u Stalnjaku. U nizu godina, koliko dolazi na izvor, gospođa Mirjana nikad nije bila u strahu, unatoč postojanju priče da voda možda i nije ispravna. Nisam bila u strahu, već sam u pokusu, nego smo imali jednog prijatelja koji se bavio ispitivanjem voda i kad sam mu par puta donijela, on jednostavno nije mogao vjerovati. I sad ne znam da li je to istina da navodno ta voda dolazi iz Austrije preko Slovenije k nama tu. I moramo biti sretni, pa mi besplatno dobijamo tu vodu. Mi uopće ne plaćamo i dobijamo vodu besplatno, za piti. Gospođa Mirjana nikad nije došla da vode na izvoru nije bilo. Ja to nisam još doživjela, nikada. Nikada. Da ovdje dolazi jako puno ljudi. Da, jako puno ljudi dolazi, ja to nisam doživjela. Mi dolazimo često, nisam doživjela da nije bilo vode. Znalo biti jako puno ljudi, neki, uvijek sam čekala. Tako da i ovi stihovi koji su, to bih htjela da svi pročitaju, nisu samo vodi, nego su stihovi da malo više razmišljate o životu. Mnogi smatraju da bi izvor Stalnjak sigurno mogao biti brend i turistički proizvod. Ipak, žalosno je, kako kaže gospođa Mirjana, što se opet mora naći stranac, a ne netko iz Hrvatske, da to kaže. Tamburaški zbor Gaj i ove godine organizirao je malu školu tambure. Tijekom ovog tjedna tako najmlađi članovi tamburaškog zbora te svi zainteresirani za učenje sviranja tambure intenzivno rade na unapređenju svojih vještina. Mali svirači tambure iskoristili su ovaj tjedan u kojem se već tradicionalno održava ljetna škola tamburaškog zbora Gaj da porade na svojoj tehnici sviranja ovog narodnog trzalačkog glazbala, ali i da se dobro zabave. Sviram jedno 5 godina, sviđa mi se, svake godine dolazim i naučila sam puno toga i napredujem i ne mislim prestati s tim. Koji instrument sviraš? Brač. Zašto brać, zašto ne znam, prim, zašto ne berdu ili... Kad sam bila na 35. obljetnici Gaja, onda sam vidjela, ono, gledala sam instrumente i najviše mi se brać sviđa od svih. Kakva je ekipa u školi? Kakvi su učitelji? Najbolja. Ne mogu se stvarno žaliti. Super mi je, odabrao sam tamburu zato što mi je zvučalo super kad sam slušao kako mama i tata sviraju. Ekipa kakva ti je? Sa škvaro zadovoljan? Pa super je, zabavni su i sve. Kakvi su učitelji? Pa dobri, dobro nas uče. Brzo sam naučio svirati i note mi je puno lakše sa ovim učiteljima.
naučiti. U tamburaškom zboru Gaj ponosni su na svoj rad s najmlađima, koji vrlo brzo postaju dio i starijeg orkestra. Mi stvarno pazimo na to i trudimo se. Svake godine razmišljamo o novoj djeci i svake godine, i evo, srećom zato imamo toliki podmladak, evo vidjeli ste, toliko djece, tako da sretni smo. I oni su jako dobar i veliki dio i našeg i starijeg orkestra. Sa najmlađom skupinom već radim godinu dana i zadovoljan sam kako su napredovali kroz ovu godinu dana. Evo sad imamo priliku i ljetnu školu da se družimo tjedan dana u komadu i da još bolje sladamo sve neke stvari koje su nam ostale. I super, evo sad su mi se priključila i malo starija djeca. I evo, drago mi, imamo dobar podmladak i sve zajedno super funkcionira. Svake godine na maloj školi tambure sudjeluje desetak polaznika, a po završetku škole organizira se i pokazni koncert na kojem oni pokazuju što su naučili. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje većinom oblačno vrijeme uz određene kišne periode. Jutarnje temperature kretat će se oko 15 stupnjeva, dok će na području gradova Zagreba, Zaprešića i Velike Gorice najviša dnevna temperatura dosezati 20 stupnjeva, odnosno Krapine 18 celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Do tada, lijep pozdrav!